mi smo u tijeku, podizanja plaća odgojitelja i nadamo se da će to ići u skladu sa člankom 51, da će se pratiti plaće, odnosno da će pratiti plaće učitelja u osnovnim školama i samim tim očekujemo da će automatski i veći odaziv odgojitelja biti vezano uz javljanje na natječaje za posao u dječjem vrtiću Bjelovar. Još jednom ovim putem zahvaljujem gradonačelniku što se odazvao na pregovore, nije bilo problema, da pače, on je svjestan. Pregovori su bili teški, ali smo se dogovorili. Nije bilo problema u smislu da se nije odazvao. Dakle, mi smo jedan od rijetkih gradova u Hrvatskoj gdje će učiteljska plaća biti izjednačena sa plaćom odgajatelja ili odgajateljice u vrtićima. Dakle, to rijetko koji grad u Hrvatskoj ima. Dakle, izjednačili smo plaću, odnosno izjednačit ćemo, nismo još, ali tu smo negdje oko. Čekamo sad taj, kak se to za pravilnik, ja malo i tako dalje. Mi procjenjujemo da još nekakvih možda par postotaka, 2-3% još moramo da bi to u potpunosti izjednačili, vidjet ćemo kako će biti, ali smo već postavili dogovore i od 1.1. su već krenule veće plaće, tako ne? Plus, nikad nisu imali uređenu, dogovorenu prehranu odgajatelji, dignuli smo na 100 eura. Dakle, svaka odgajateljica, svaki zaposlenik dječjeg vrtića Bjelovar ima 100 eura za topli obrok. To do sad nije bilo nikad. Znači, mi se trudimo i nadamo se da povećanjem kapaciteta budemo polako išli prema standardu. A standard je? Kako, u kojoj skupini? Sad, različito. Za trećinu su povećane. Kako gdje? Znači, kako koje? Naprimjer, u starijim skupinama smo u standardu, u pedagoškom standardu. Pedagoški standard za starije skupine je 25 djece, mi to jesmo. Čak u nekim skupinama i manje, ali problem su evo jasličke skupine koje pokrivaju malo djece. Da, mi otprilike imamo, sad opet u betnom zraku, ti ovako, većinom stoji 120 jasličkih. Da, 120 jasličkih. Dakle, mi s ovim vrtićem rješavamo jednu bitnu stvar, tako ono, bitnu komponentu, da barem sve klince koji nisu upisani, a nisu jaslice, njih rješavamo. To je 100%. Ali ćemo opet ostaviti problem jasličke. Međutim, ajmo reći da smo ugasili požar, a da još uvijek imamo laganu vatru. A laganu vatru ćemo rješavati sa ovim dislociranim vrtićima u Frankopanskoj i Stjepana Radića. I to računam da će isto u godinu i pol dana biti gotovo, da ćemo ih dobiti. Tako da evo, ajmo reći, za godinu i pol dana bi trebali dosta problem ovoga u Gasi. I ne može niko reći da nismo na vrijeme krenuli. Nismo ni mi znali da će se tako brzo donijeti ti standardi veći, gdje mi praktički gubimo 1/3 prostora. Razumijete? Mi u istim prostorima moramo stisnuti da imamo 1/3 manje djece. A nemaš i kud drugi staviti. Evo, tako da, kažem, 40 godina nismo napravili jedan vrtić, a napravit ćemo vrlo vjerojatno 5 komada u 5 godina. Toma, ako može malo od tih energije.